2000. godine Dinamo se raspada. Dinamo ne postoji osim ime i prezime. Dinamo je klub koji je dužan nekoliko stotina miliona kuna državi. Dinamo je dužan igračima. Igrači odlaze sa slobodnim papirima. Dinamo ostaje bez jednog igrača. Bez jednog igrača. Dinamo ostaje sa stotinu sudskih tužbi. Znate, Prosinečki, Cvitanović, Jurić, Ladić, Jeličić i etc., etc., etc. Dinamo ne postoji. Ja izvodim puč, mičem Sanjugu i druge koji su tada bili u klubu, Čiru Blaževića, Mirka Novosela, svi koji su tada bili u izvršnom odboru i tako dalje, i počinje oporavak Dinama. Opet smo odmah prvi. Jer ja ne znam ništa drugo biti nego prvi. Kupujem tada Balabana, Olića, ovoga, onoga i tako druge igrače. I Dinamo je odmah prvi. I dovodim tada u klub sa još drugim dobrim ljudima, u klub najvećeg heroja svih vremena Dinama, koji se zove Mirko Barišić, koji je na sreću i danas predsjednik građanskog nogometnog kluba Dinamo. Zašto takvi hvalospjevi, zašto baš tom čovjeku? Pa zato jer je 2000. godine od Dinama, oprosti mi Bože, i Bog dragi digao ruke. Klub nema igrača, dužan stotine miliona kuna, 120 sudskih tužbi, i taj čovjek koji je najveća moralna vertikala u Hrvatskoj ikada, kao predsjednik uprave Siemensa, prihvaća poziciju predsjednika Dinama i upumpava nemilice novac Siemensa u oporavak Dinama.